Dobar dan, dragi moji ljudi. Vjerovatno imate na YouTube, na svom kanalu, videa za koja ne želite da ih drugi, recimo, ukradu. Odnosno da ih skinu i koriste za neke svoje potrebe kao da su njihovi. To je na YouTube lako izvedivo, dakle moguće je napraviti download za bilo koji film koji se tu nalazi i koristiti ga, to ljudi i rade. Međutim, kako to spriječiti? To je vrlo lako spriječiti tako da stavite svoj logo. Evo, kao što je ovaj ovdje. Pa onda je čak i dobro došlo da ga netko skine i prikazuje drugim ljudima. Jer tako, onda i drugi ljudi, odnosno imate veću publiku, drugi ljudi vide vaš video i ovdje je vaš logo koji se također automatski skida. A ako čovjek klikne na njega, automatski se to upisuje, odnosno napravi subscribe ili ovdje pošto je na talijanskom iscriviti. Kako doći do loga? Dakle, on je evo ovdje i ne može se premještati. I kad video teče, on je također tu i nema micanja. Dobro, dakle, kako ubaciti logo u svoj video? Idemo ovdje, dakle, Creator Studio, kanal, ispod ovdje je branding i evo ga. Ovdje se znači ubacuje logo. Ja moj imam ubačen, ali ću vam pokazati kako se to radi. Dakle, morala bi ga ovdje izbaciti i onda bih imala opciju da ga ubacim. Dakle, trebalo bi imati svoj već pripremljeni logo u slikama ili u dokumentima negdje u kompjuteru, pa bi ga onda vrlo jednostavno bilo ubaciti. To je to vezano za logo. Možete još ovdje izabrati opciju koju želite, dakle da se prikaže samo na kraju videa ili u neko određeno vrijeme tokom curenja videa ili da bude prikazan za cijelo vrijeme prikazivanja videa. Ja sam odabrala ovu zadnju opciju jer želim da to bude tako. Dakle, da je za vrijeme cijelog trajanja video on moj logo na svome mjestu. On se može, eto, mislim, premještati, međutim, evo sad mi daje, dakle, dobro, uglavnom stoji ovdje. I vidi se na svim videima koji su ubačeni od mene na mom kanalu. Eto, nadam se da sam bila od pomoći. Ako imate bilo kakva dodatna pitanja vezano za to, slobodno u komentare ili znate više o tome. Međutim, mislim da sam sve rekla, da je to. Hvala lijepo na gledanju. Do sljedećeg videa. Lijep pozdrav!